Ja sam Nikola Jelinčić iz Dalja, mjesto pored Vukovara. Ja sam Daniel Karna iz mjesta Biskupija pored Knina. Ja sam Zoran Kurjega, dolazi iz Moravica u Gorskom Kotaru. Ja sam Đila Silija iz Borova, mjesto pored Vukovara. Mi smo Srbi iz Hrvatske. Dolazimo iz svih krajeva Hrvatske. Ponosni smo što smo pripadnici srpske nacionalne manjine. Idemo u pobjedu! Ja sam Milan Martinović, predsjednik Sportsko-rekreativnog društva Srba u Hrvatskoj. Naša nogometna reprezentacija po drugi put sudjeluje na natjecanju Europeada i velika čast i zadovoljstvo nam je što možemo predstaviti našu nacionalnu manjinu na takvom natjecanju. Ja sam Nikola Nikica Gagulić, selektor reprezentacije Srpske nacionalne manjine iz Republike Hrvatske. Od svoje ekipe očekujem uspješan nastup na Europeadi 2020. Ja sam Nikola Vučinić, trener reprezentacije Srpske nacionalne manjine iz Republike Hrvatske. Izuzetno nam je drago što smo učesnici Europeade i svim ostalim učesnicima želimo puno sreće i uspjeha.